Dragi svi, lijep pozdrav svima vama, ma gdje bili. Ja sam Karla Dragica Pongrac, volonterka i voditeljica radionica umijeća življenja u Udruzi invalida rada. Iako je ljeto, žarko ljeto, situacija koja nas je zadesila i prilike koje nas okružuju, stavljaju pred nas velike izazove. Traže prilagodbe, traže promjene u načinu života, traže unošenje novih sadržaja u našu svakodnevicu, jer ne samo korona, nego i potres, poplave, sve ovo što nas okružuje, zaista traži od nas neki novi način života, neki novi pogled na život i naravno neke nove vještine. Pa kako bismo sve to lakše savladali, počet ćemo u nekoliko malih koraka, u nekoliko filmića, naučiti Disneyevu metodu, odnosno metodu rješavanja ili ostvarivanja ciljeva. Kako zapravo ostvariti neki svoj cilj, bio on najmanji, kao kupiti recimo školsku torbu za dijete za novu školsku godinu ili možda prodati stan, izdati knjigu, ostvariti bilo što što želimo. Disneyeva metoda nam garantira siguran uspjeh ako prođemo kroz njegova 4 koraka. Vrlo je zanimljiva. Malo ćemo predstaviti Disneya, zaslužuje to. On je jedan od najvećih kreativaca u povijesti, koji nam je pokazao koliko je važno spojiti maštu i razum, koliko je važno biti kreativac, moći zamišljati, maštati, snivati neke svoje predivne snove, a opet imati toliko racionalnosti i sposobnosti da se ti snovi mogu pretvoriti u stvarnost, realizirati u životu. Pa kako je tako veliki kreativac pokazao mnoga rješenja, naučio nas mnogim novim vještinama i postupcima, u Disneyevoj metodi pokazat će nam kako u 4 koraka sa 4 stručnjaka koje ćemo sresti, u 4 različite sobe sa 4 različite boje, kako zapravo riješiti svaki svoj problem ili kako ostvariti svaki svoj cilj. Pa Disney je imao različite sobe sa različitim bojama koje su te sobe bile obojene, upravo zato što je poznavao snagu energije pojedine boje i kako pojedina boja može djelovati na nas i kako nas može potaknuti na određenu aktivnost. I u ta 4 koraka sa 4 stručnjaka zaista ćete moći riješiti bilo koji svoj problem ili ostvariti neki cilj. Dakle, Disney je počeo u crvenoj sobi sa stručnjakom kojeg je naravno pronašao u svojoj podsvijesti, kojeg je nazvao idealist zato što je pitao sebe i svoju podsvijest na koji način može najbolje zamisliti neki cilj, što će dobiti kada ostvari taj cilj, što će sve postići kada riješi neki svoj problem, jer je znao da je jako, jako važno točno znati što želimo, neki svoj problem imenovati što detaljnije, biti svjestan da ne možemo doći u dućan i reći dajte mi nešto za jelo, ja sam gladan. Pitat će nas prodavačica što želimo. Morat ćemo nabrojiti da li jogurt, da li neki narezak ili pecivo. Tako je i u svemu u životu vrlo, vrlo važno i potrebno navesti što detaljnije, imati što jasniju sliku pred sobom onoga što želimo postići, da bi to zaista mogli i ostvariti. I zato taj prvi stručnjak, idealist, kaže ne boj se, zamisli kako najbolje možeš, sanjaj, nacrtaj si čak i ono nemoguće što smatraš nemogućim, ali
ne ustručavaj se, dodaj najljepše moguće slike svega onoga što ćeš postići kada ostvariš svoj cilj. Recimo, kada studenti počinju neki fakultet, imaju puno zanosa, imaju puno motivacije i kada polože dosta ispita, tamo negdje oko treće godine, dođe do određenog zamora. Puno su ispita već položili, a još su daleko od diplome. I tada često nastupa kriza. Zapravo, počnu se pitati je li uopće taj fakultet ono što sam željela studirati. Jesam li ja dovoljno sposobna za to? Hoću li ja to moći i kada eventualno završim taj fakultet, da li ću moći raditi taj posao? I obično tu negdje stanu i u toj velikoj krizi ne znaju i ne mogu se maknuti. Što u tom trenutku najviše i najbolje i najučinkovitije pomogne tom studentu? Pa upravo to da ga ja ili neki moj kolega podsjetimo na to zbog čega je upisao baš taj fakultet. Što će dobiti kada diplomira, kada ostvari svoj cilj? I kada se on podsjeti što će stvarno dobiti, koliko će biti sretan, koliko će biti slobodan, koliko će moći sada planirati svoj život, koliko će svi oko njega biti sretni, ponosni i zadovoljni, što mu sve diploma omogućuje kao odrasloj, zreloj, slobodnoj osobi, tada mu to da novu motivaciju, novi poticaj i on zaista završi fakultet bez problema. Takve su krize prisutne kod svih nas u ostvarivanju čak i najmanjih nekih problema ili ciljeva, da se malo našalimo, možda kada neka žena bira cipela, jel? Možda je to jako velik problem u kojem treba pomoć prijateljica, u kojoj treba isprobavati cipela i tako dalje. Ali da budemo i ozbiljni, ako zaista želimo prodati stan ili kupiti kuću ili ostvariti bilo koji jako, jako velik i složen cilj, Disneyjeva metoda nam i u tome može pomoći. Ta crvena boja je žarka, snažna, puna te žarke, tople energije koja gura čovjeka naprijed, koja ti daje zanos, koja ti daje strast. Upravo taj žar koji je potreban kada nešto želimo promijeniti. A rekli smo na početku da ovo vrijeme od nas traži puno prilagodbe, puno promjena, puno novih sadržaja u našem životu. I zato možete zajedno sa mnom i zajedno s Disneyjem maštati do sljedećeg filmića koji će pokazati u sljedećem koraku što još treba da bismo cilj ostvarili. Možete maštati o svim svojim ciljevima, od najmanjih do najvećih, i ne budite skromni, nego maštajte onoliko koliko najviše možete. Zamišljajte u najljepšim crtama to što ćete dobiti kada ostvarite svoj cilj i planirajte da taj cilj bude što je moguće detaljnije, stvarnije oslikan u vašoj glavi. Da točno znate što želite, jer je to jako, jako važno. Do sljedećeg susreta, lijep pozdrav od Karle.